Autorica aplikacije Sweat with Kyla je jedna od najutjecajnijih fitness osoba na svijetu, to je Kyla Itsines. Kyla Itsines je australska fitness trenerica, autorica popularne e-knjige Bikini Body Guides i osnivačica najuspješnije fitness aplikacije Sweat with Kyla. Rođena je 21. svibnja 1921. godine u Adelaidu, Australiji. Roditelji su joj učitelj Ana i Jima Itsines. Kyla je grčkoga podrijetla. Potječe iz velike obitelji i iznimno je ponosna na svoje korijene. Samo da dodam, njezina mlađa sestra Leah također voli trenirati i uspješna je food blogerica. Autorica je vodiča za uravnoteženu i realnu prehranu koja vas savjetuje kako postati uspješniji na svome putu za do zdravije sebe. Za Kylu je fitness i zdrav način života sve. Kao dijete je voljela igrati košarku, a sa 15 godina je počela ići u teretanu. Međutim, to nije bilo zato što je htjela smršavjeti ili povećati mišićnu masu. Vježbati je počela zbog zdravstvenih problema. Kyla je bila prilično slaba za svoje godine i patila od ozbiljnog problema endometrioza. To je zdravstveni problem koji selja kod žena i uzrokuje neplodnost. Liječnici su joj rekli da tu ne može ništa učiniti i da vjerojatno neće moći imati djecu. Međutim, Kyla je čeznula za velikom obitelji pa nije odustajala. Na internetu je pronašla nekoliko savjeta kako se nositi s ovom bolešću. Jedna od njih bila je preporuka za slijedom zdravoga načina života i tjelovježbom. Zato je Kyla počela trenirati, ali nikad nije bila velika pobornica treninga s utezima. Više je voljela aerobne treninge i kada je navršila 18 godina, svijet fitnessa je toliko zanimao da se odlučila ovim hobijem baviti na profesionalnoj razini. Pohađala je tečaj za trenerice u jednom australskom fitness institutu i počela je primati klijente u svojoj kućnoj teretani. To su uglavnom bile žene koje su poput nje radije izvodile vježbe s vlastitom težinom nego vježbe s utezima. Istodobno, bila je potpuno predana zdravoj prehrani, te od 2011. godine uopće nije pila alkohol. Te godine njezina voljena teta umrla od trovanja alkoholom. Također smatra da bi svatko tko želi voditi zdrav način života trebao izbjegavati alkohol. Osim što se bavila fitnessom kojeg obožava, Kyla je upoznala osobnog trenera i poduzetnika Tobija Pearsa. Nije trebala dugo da Kyla i Tobi postanu pari snova. Ne samo privatno, već i u svijetu fitnessa i biznisa. Osnovali su tvrtku Bikini Body Training i Tobi je uvjerio Kylu da objavi svoje 2 publikacije o tjelovježbi i zdravome načinu života. Serija e-knjiga Bikini Body Guides odmah je postala hit. Prva je knjiga objavljena u siječnju 2014. ali već u listopadu iste godine imala je više od 1 milijun preuzimanja. Sljedeće godine pokrenula je fitness aplikaciju Sweat with Kyla, u kojoj su se zaljubile mnoge poznate osobe. Kyla ne krije činjenicu da joj je san trenirati Ellen DeGeneres i Meghan Markle. Godine 2015. završila je svjetsku turneju pod nazivom Kyla Itsines Bootcamp World Tour, tijekom koje je besplatno pružala grupne satove fitnessa. Iste godine pojavila se u oglasu za Apple Watch koji je pokazivao praćenje otkucaja srca. 2016. godine objavljena je njezina prva tiskana knjiga Bikini Body 28-Day Eating and Lifestyle Guide, a 2017. godine druga knjiga Bikini Body Motivation and Habits Guide. Osim niza knjiga i uspješne aplikacije, Kyla je vrlo popularna ličnost u svijetu društvenih medija. Njena karijera na Instagramu započela je nakon što je rođak nagovorio da doda neke fotografije napretka svojih klijenata prije i poslije. Fotografije su postigle veliki uspjeh i što je više ljudi počelo pratiti Kylu. Osim fotografija napretka svojih klijenata i vježbi, društvene mreže puni fotografijama iz privatnog života. Na mnogim ćete pronaći njezine voljene pse i obitelj. Magazin Time 2016. godine čak je proglasio jednom od 30 najutjecajnijih ličnosti na internetu. Zdrava prehrana i tjelovježba doista su se isplatili i Kyli, jer osim procjene imovine od $63 milijuna ostvario se i najveći san. Sa svojim suprugom je 2019. godine dobila kćer. Unatoč svojemu nevjerojatnom bogatstvu, Kyla je dalje ista osoba koja je bila prije. Vozi svoj stari Hyundai i još se na društvenim mrežama predstavlja kao normalna Kyla koja radi stvari poput običnih ljudi. Izgleda da je Kyla rođena pod sretnom zvijezdom, a zahvaljujući svojemu trudu i napornom radu postigla je mnoge ciljeve u životu. Jeste li kada isprobali njezinu aplikaciju ili pročitali neku njezinu knjigu? Napišite nam u komentarima. Ako vam se video svidio, svakako ga podržite lajkovima i dijeljenjem. Vidimo se u novome dijelu Fitness Factsa. Pozdrav!